Deus papam. Poljski kardinal Karol Wojtyla, od kada je 1978. kao Ivan Pavao II. Izabran za poglavara Katoličke crkve, bio je trn u oku sovjetskom vodstvu. 2 godine nakon što je svojim posjetom uzdrmao komunističku vlast u Poljskoj, 13. svibnja 1981. u atentatu na Vatikanskom trgu Svetoga Petra, teško je ranjen. Atentat, koji nije potpuno rasvjetljen, navodno je isplanirala bugarska obavještajna služba, a izveo ga je turski ekstremist Mehmet Ali Akça. Pri prolasku automobila u kojem je bio papa, Akça je iz neposredne blizine ispalio nekoliko hitaca, ali su ga promatrači i vatikanski šef sigurnosti Camillo Cibin spriječili u dovršetku nedjela. Ivana Pavla II. Ipak su pogodila 4 metka, od čega 2 u donji dio trbuha i po 1 u lijevu i desnu ruku. Prilikom atentata lakše su ranjene i 2 vjernice. Drugi atentator uspaničio se i pobjegao, a Akça je uhićen. Tijekom istrage Akça je često mijenjao iskaz, a poslije odgovornost za atentat pripisao čak i Vatikanu. Cilj Vatikana bio je, tvrdio je Akça, potaknuti rad tajnih službi u borbi protiv komunizma. Zato su naručili da papu pogodimo trbuh, a ne u glavu ili srce, dodao je Akça, ustvrdivši da je za atentat dobio $50.000. No dokumenti otkriveni posljednjih godina s visokim stupnjem sigurnosti pokazuju da je konce vukao sovjetski KGB i njegov tadašnji čelnik Jurij Andropov. Atentator Akça je osuđen na doživotni zatvor, no 2000. na papin zahtjev pomilovao ga je talijanski predsjednik Ciampi. Tijekom služenja zatvorske kazne, Akću je 2 godine nakon atentata u talijanskom zatvoru posjetio Ivan Pavao II. Oprostio je atentatoru, a zrno kojim je pogođen dao je umetnuti u zlatnu krunu Madone u Fatinskom svetištu. Atentat na glavnom Vatikanskom trgu 1981. nije bio jedini pokušaj ubojstva Ivana Pavla II. U svibnju 1982. u portugalskom svetištu Fatimi, ultrakonzervativni španjolski svećenik pokušao je bajunetom usmrtiti papu. Osim tih i javno dokumentiranih slučajeva, pretpostavlja se da su različite skupine u više navrata planirale i druge atentate. Unatoč urotama, Ivan Pavao II. Preminuo je 2005. prirodnom smrću. Pokopan je u bazilici Svetog Petra u Rimu. Samo 9 godina poslije, papa Ivan Pavao II. uzdignut je na oltar svetosti.